Sramota je emocionalna reakcija koja nastaje kada vjerujemo da smo učinili nešto što nas čini lošima, neprihvatljivima ili nedostojnima ljubavi i poštovanja. To nije isto što i krivnja. Krivnja kaže učinio sam nešto loše. Sramota kaže ja sam loš. Sram je dakle emocija identiteta, a ne ponašanja. Ona dira samu srž našeg osjećaja vlastite vrijednosti. Sramota je evolucijski stara emocija. Nastala je kako bi održala povezanost unutar zajednice. Ljudi su društvena bića, preživljavanje ovisi o pripadanju grupi. Ako si učinio nešto što prijeti tom pripadanju, na primjer prekršio pravila, izazvao osudu, tvoj mozak šalje signal, sram, koji te upozorava da bi mogao biti odbačen. Dakle, sram je mehanizam samoregulacije. Spriječava nas da ponavljamo ponašanja koja bi nas mogla isključiti. Uči nas društvenim normama, čuva odnose i reputaciju. Bez sramote bi postojalo više kaosa, nasilja i neprihvaćenog ponašanja. Ali problem je kada sram postane pretjeran, kroničan ili usmjeren na cijelu osobnost. Kada se osjeti sramota, u mozgu se aktivira niz centara povezanih s prijetnjom, bolom i samoprocjenom. Ključne regije, amigdala, centar za strah i prijetnju, pokreće stresnu reakciju. Prednji cingulatni korteks detektira društveni konflikt, na primjer pogriješio sam. Insula stvara fizički osjećaj nelagode u želucu. Prefrontalni korteks pokušava racionalizirati i opravdati osjećaj sramote. Mozak ne razlikuje fizičku bol od društvene boli. Zato sramota doslovno boli kao da nas netko udario u prsa. Taj osjećaj je neurološki stvaran. Sram je intenzivan stresni odgovor. Kada ga doživimo, tijelo reagira gotovo kao da se brani od opasnosti. Fiziološke reakcije, crvenilo lica, vazodilatacija, krvne žile se šire zbog povećanog protoka krvi u koži. Zato pocrvenimo kad nas obuzme sram. Ubrzan rad srca i disanje, tijelo se priprema za bijeg ili povlačenje. Napetost mišića, posebno vrata, ramena i čeljusti, kao da se želimo sakriti. Smanjena temperatura ekstremiteta, krv se povlači iz ruku i nogu prema srcu, odraz stresa. Osjećaj grča u želucu, aktivira se živčani sustav crijeva, koji reagira na emocije. Povlačenje tijela, spuštanje glave, izbjegavanje pogleda, skupljanje ramena, nesvjesni fizički izraz poniženja. Zanimljivo, istraživanja pokazuju da sram aktivira iste dijelove autonomnog živčanog sustava kao i fizička bol, što znači da je sram emocionalna, ali i biološka trauma. U umjerenim količinama, sram ima korisnu funkciju. On nas uči empatiji i korekciji ponašanja. Na primjer, ako se posvađaš i kažeš nešto ružno, sram te potakne da se ispričaš. Ako prekršiš dogovor, sram te motivira da preuzmeš odgovornost. Dakle, sram povezuje moral, savjest i društvene vrijednosti. Ali kad postane prejak ili dugotrajan, prelazi iz emocije upozorenja u emociju paralize. Kada sram postane ponavljajući obrazac, na primjer kroz kritiku, ismijavanje, zlostavljanje ili strogo odgojno okruženje, tijelo ga počinje pamtiti kao trajno stanje. Posljedice na tijelo uključuju stalni stresni odgovor, povišen kortizol, hormon stresa, ubrzan rad srca, napetost mišića. To povećava rizik od anksioznosti, nesanice i visokog tlaka. Blokiran dah i disanje u prsima, tijelo zadržava sram disanjem u gornjem dijelu pluća, što smanjuje kisik i pojačava tjeskobu. Problemi s probavom također su prisutni. Stresni hormoni remete rad crijeva, povezanost s crijevnim mozgom. Mogu se javiti nadutost, zatvor ili proljev. Napetost u vratu, čeljusti i ramenima, refleksna reakcija povlačenja i zatvaranja. Slabljenje imuniteta, kronični stres iskrpljuje obrambeni sustav. Hormonalna neravnoteža kod žena može utjecati na ciklus, kod muškaraca na testosteron. Smanjen osjećaj vitalnosti i energije. Tijelo se stalno skriva i ne koristi puni kapacitet disanja, mišića i fokusa. Povlačenje i izolacija. Sram nas tjera da se izoliramo, da nestanemo kako bismo izbjegli osudu. To dugoročno stvara osjećaj usamljenosti i odvojenosti. Savršenstvo kao obrana. Mnogi ljudi pokušavaju izbjeći sram tako što postaju perfekcionisti. Ako sve uradim savršeno, nitko me neće osuditi. Ali to stvara kroničnu napetost i strah od pogreške, povezanost sa samopouzdanjem. Kada sram preraste u uvjerenje nisam dovoljno dobar, samopouzdanje pada, granice u odnosima slabe i razvija se potreba za stalnim odobravanjem. Sram i trauma.
Kod ljudi koji su pretrpjeli zlostavljanje, odbacivanje ili javno poniženje, sram postaje emocionalna rana koja se ponavlja kroz život. Često vodi u anksioznost, depresiju i samoprezir. Emocije se ne pohranjuju samo u umu, nego i u tijelu. Kada se sram ne izrazi ili ne preradi, on se pohranjuje u živčani sustav kao energetska napetost. To znači da i godinama kasnije, u bezazlenim situacijama, na primjer kad te neko ispravi, nasmije se tvojoj grešci, tvoje tijelo reagira isto kao da si ponovo izložen sramoti. Taj emocionalni trag ostaje u tijelu dok se ne prepozna i ne otpusti. Sram ne mora biti dramatičan, on se pojavljuje svakodnevno, kad pogriješiš pred drugima, kad te neko odbije ili ismije, kad ne ispuniš očekivanja, kad tvoje tijelo ne izgleda idealno, kad se uspoređuješ s drugima. Ove male situacije stvaraju mikrodoze sramote koje se s vremenom akumuliraju i čine da se osjećaš nedovoljno vrijedno, čak i kad nema razloga. Sram se ne može ugasiti voljom, mora se osvijestiti, izraziti i preoblikovati. Prepoznaj razliku između srama i krivnje. Krivnja, pogriješio sam, mogu ispraviti. Sram, ja sam pogreška. Već samo prepoznavanje ove razlike mijenja unutarnji dijalog. Kad je prepoznaš, gubi moć. Umjesto da kažeš ne valjam, reci, osjećam sram jer sam pogriješio, ali to ne znači da sam loša osoba. Svjesno prepoznavanje emocije smanjuje stresnu reakciju. Sram se pohranjuje u tijelu, zato ga treba i fizički otpustiti. Pomaže recimo duboko disanje i istezanje, lagana tjelovježba, svjesno opuštanje ramena, vrata i stomaka, masaža ili joga. Kroz pokret tijelo vraća osjećaj sigurnosti. Sram nas odvaja od drugih, a samilost nas spaja. Umjesto da se kažnjavaš, pokušaj sebi pristupiti kao prijatelju. Napravio ili napravila sam grešku, ali učim. Nisam jedina osoba koja griješi. Neprihvaćanje sebe produžava sram, prihvaćanje ga rastapa. Sram se, hrani tajnovitošću. Kad ga podijeliš s nekim tko te ne osuđuje, on gubi snagu. Zato razgovor s bliskom osobom, terapeutom ili grupom podrške može biti, zaista transformirajući. Često sram ne proizlazi iz stvarnih pogrešaka, nego iz unutarnjih standarda koje smo preuzeli od roditelja, društva ili religije. Primjer, ne smijem pokazati emocije. Moraš biti jak, inače si slab. Ako ne uspijem, ne vrijedim. Ova uvjerenja treba osvijestiti i zamijeniti realnijima. Smijem osjećati, vrijedim i kad pogriješim. Kada osjetiš sram, zastani, diši polako, opusti ramena, osjeti tlo pod nogama. To vraća tijelo iz stanja prijetnje u stanje sigurnosti. Kada je osviješten, sram može postati put ka autentičnosti. Uči nas granicama, empatiji i iskrenosti. Pokazuje nam gdje smo ranjivi i gdje trebamo iscijeljenje. Ljudi koji su prošli kroz sram i naučili ga razumjeti često postaju suosjećajniji prema drugima, otporniji na kritiku, dublje povezani sa sobom. Sram, ako ga razumijemo, prestaje biti kazna i postaje kompas, pokazuje gdje trebamo rasti. Sramota je snažna, ali prirodna emocija. Ona postoji da bi nas usmjerila, a ne uništila. Kada je u ravnoteži, čuva odnose i moral. Kada je pretjerana, razara samopoštovanje i tijelo. Fiziološki sram aktivira stresne mehanizme. Psihološki potiče povlačenje i samoprezir. Duhovno poziva nas da prihvatimo svoju ljudskost. Hvala na pažnji, like, šeruj i pretplati se na